Restoran Gladne oči Cerik. Nudimo gotova jela, jela po narudžbi, jela sa roštilja, slatkovodnu i morsku ribu. Radno vrijeme od utorka do nedjelje od 8 do 24 sata. Broj telefona 049 750 160. Koliko puta ste se do sad suočili s problemom oko odabira prigodnog poklona? Više nema dileme, od sada jednostavno odaberite FIS poklon bon u željenom iznosu. Poklon bonove koji dolaze u elegantnim kuvertama i apoenima od 20, 50 ili 100 km možete kupiti na vidno označenim mjestima u svim FIS-ovim prodajnim centrima. Kupujte sa zadovoljstvom. FIS. Dobro vam večer, poštovani gledatelji, gledate vijesti Posavske televizije. U gradskoj vijećnici je održan nastavak 99. redovite sjednice vlade Brčko distrikta Bosne i Hercegovine. Pa evo, u skladu sa uočenim nedostacima važećeg zakona, u skladu sa ranijim nalazima revizije i u skladu sa onim o čemu smo u toku ove godine konstantno razgovarali, a to je potreba da se kroz poljoprivredu i kroz posticaje obezbijedi i novo zapošljavanje i određena davanja u smislu poreza prema budžetu Brčkog distrikta. Mi smo pripremili smjernice, znači, za izradu novog zakona i evo danas je nakon razmatranja na sjednici i prethodnoj sjednici na kojoj je započela uopšte ova rasprava, znači donesen je zaključak da se u samoj proceduri, znači, prvo obavi prezentacija te radne verzije nacrta zakona sa poljoprivrednim proizvođačima i evo, odjeljenje će već poduzeti sve aktivnosti da i prije nove godine obavite prezentaciju. Mi ćemo već danas na sve adrese uputiti taj materijal i evo, zakazat ćemo upravo u ruralnim sredinama gdje je najveći broj poljoprivrednih proizvođača te prezentacije. Podružnica za financije Brčkog distrikta je već ima više od godinu dana pripremila ove zakone i tokom ove godine je proslijedila vladi Brčkog distrikta na razmatranje dalje prosljeđivanje. Po istim je vlada donijela odluku da se održi javna rasprava koja je održana negdje u 6. mjesec ove godine u Skupštini i svi oni koji su imali određene primjedbe dostavili su direkciji te primjedbe. Mi smo sve te primjedbe koje su mogle da se ugrade u gradu iste zakone, dakle radi se o zakonu o fiskalnim sistemima, odnosno uvođenju fiskalnih kasa, zakon o računovodstvu i reviziji, zakon o deviznom poslovanju, zakon o izmjenama i dopunama zakona o platnim transakcijama. Sa ova četiri zakona su na spisku, dakle, potreba zakonodavnih aktivnosti u Bosni i Hercegovini vezano za agendu o pridruživanju Evropskoj uniji, Brčko distrikta nije uradilo, bilo bi crna rupa u smislu toga. Iz uprave policije MUP-a Županije Posavske upozoravaju na korištenje pirotehničkih sredstava i oružja. Sektor informirane policije MUP-a Županije Posavske je svojim planom mjere i aktivnosti povodom akcije Miri dobro konkretizirao mjere i aktivnosti svih pojedinačnih sudionika u provedbi plana, a koji se odnosi na period između 23.12. i 3.1.2016. godine. A dužnosti su sljedeće: svakodnevno upozoriti na opasnost od zloupotrebe oružja, streljiva, eksplozivnih i rasprskavajućih sredstava. Pravo korištenja pirotehničkih sredstava drugog razreda samo u periodu između 26.12. tekuće 2015. godine i 1.1.2016. godine. Isticati zabranu upotrebe pirotehnike za zabavu razreda drugog u zatvorenim prostorijama i prostorima gdje se okuplja veći broj osoba, što čini odgovornim izvršitelje, a u slučajevima malodobnika, odnosno djece, odgovornost će snositi roditelji, odnosno staratelji. Nastojat ćemo uspostaviti komunikaciju sa predstavnicima vjerskih zajednica u smislu upozorbe na opasnosti korištenja pirotehnike u periodu blagdana kroz redovna misna slavlja, te svakako molimo predstavnike vjerskih zajednica da daju doprinos da sačuvamo osjećaj sigurnosti i na našem području.
Na području općine Orašje svake godine provodi se akcija pod nazivom Kap dobroti. Već dugi niz godina radimo akciju Kap dobrote, znači svake godine pred božićne blagdane pripremamo pakete, 100 paketa, znači za socijalno najugroženije pučanstvo općine Oraš i 20 paketa za interno raseljene osobe koje imaju prebivalište u Orašju, s tim da ćemo odraditi jedno 15 paketa za penzionere općine Orašje u suradnji sa Avdom Bilalom. I još, znači, uradili smo prije toga, smo uradili akciju, znači, za Kap dobrote, uputili smo preko 650 poziva firmama koje su registrirane na području općine Orašje da nas svojim novčanim prilozima pomognu u ovoj akciji, i već se pokazalo izuzetno dobar odziv, pošto su prepoznali Crveni križ što je sve odradio za stanovništvo naše općine Orašje. Imamo, znači, tri vrste. Imamo prehrambeni paket, higijenski paket i, znači, još brašno, koje je posebno, znači, u prehrambenom paketu se nalazi ulje, sok za raščinjavanje, 200 grama kave, margarin, tri vrste konzervija, tjestenina, šećer, riža, i još keks, i bit će još neki sitnica. A u higijenskom se nalazi, znači, šamponi, sapuni, paste za zube, deterđenti za suđe, zatim deterđenti koji potrebni za kupatilo i tako dalje. Podjela će krenuti najvjerovatnije u ponedjeljak i završiti u srijedu, pošto imamo 13 mjesnih zajednica plus, znači, središte, znači, imamo grad Orašje. To mi zovemo Božićna, ali, znači, to je i za Novu godinu i za Bajram, znači, i pravoslavni Božić, znači obuhvatit ćemo sve nacionalnosti na području općine Orašje koje ovdje žive. Mi se inače skrbimo za najmanje 150 obitelji na području općine Orašje koji nam dolaze svakodnevno, znači za stare, nemoćne, zatim djecu tek rođenu, zatim imamo, znači, ljudi koji su ugroženi pa nam dolaze minimalno jednom mjesečno po prehranu, a mi nemamo stalne prihode, znači, da bi mogli to isfinancirati. U župnoj crkvi u Dubravama radi se podno grijanje. Pošto potičem iz ovih dijelova, znači iz Dubrave, tu, pošto je otac moj bio isto naklonjen prema crkvi i svemu, ja sam htio isto svoj dio doprinos da donesem ovome dijelu, znači ovom narodu koji tu živi, odnosno i sebi, i pošto se bavim sa tim, znači, grijanjem, toplinskim pumpama i sve, moja je želja i drago mi je da se u mom vijeku, znači u mom životnom dobi, crkva u Dubravama gradila, i ja svoj doprinos, znači, sam dao za toplinsku ugradnju toplinske pumpe. Znači, pored toga što je grijanje kao grijanje specifično, možda jedinstveno u Bosni i Hercegovini, sve, znači, koristi se bušenje, znači bušotine koje imaju 4 bušotine koje vidite sad, znači u desnom dijelu crkve su 4 bušotine po 120 metara, prečnika 150 mm, i u tim sondama se koristi, uzima energija, znači antifriz, znači s koje se uzima energija i dalje transportuje preko jedne toplinske pumpe i ide u podno grijanje koje je urađeno, znači, u donjem dijelu u crkvi, znači u podu, znači podno grijanje. Specifičnost tog grijanja je što je investicija, znači, dosta veća, ali je iskorištenost i koštanje, znači, za ovaj narod, opterećenje za ovaj narod bit će dosta manje u odnosu na grijanje preko plina ili na ulje i sve. Znači, to je jedinstveni i efikasan dio što možemo koristiti za to grijanje, za energiju. Teško je govoriti o tim proračuna koliko je energije, koliko je sve treba, znači, inače više faktora utiče na koštanje, koliko će koštati, znači, godišnje ili mjesečno ili sve, periodično grijanje crkve, utiču više faktora, znači izolacija, čitav specifiknost tog objekta, znači kak je građen i sve, mada, znači, najljepše i najlakše i najrealnije reći, znači, onaj kilovat koji uzme za pokretanje tog motora i sve, znači, daje 4 kW energije.
U dvorani Hrvatskog kulturnog društva Napredak Brčko održana je promocija knjige pod nazivom Osuđeni cvijet autorice Marije Dežić. Nadam se da se svima sviđa, uglavnom se bavim, tematika je uglavnom ljudski život, ljubav. Ljubav je uvijek neiscrpan izvor za svakog pjesnika, tako i za mene. Ljubav u obitelji, ljubav prema suprugu, prema djeci, unučici i tako. Ja bih se osvrnula na ovu knjigu posebno. Knjiga nosi naziv Osuđeni cvijet. Tematika je, ko što i sama naslovnica govori, znači koji je ljudski život. Prvo se pojavi pupoljak, pa cvijet u punom sjaju i umiranje. Međutim, umiranje cvijeta koji je ljudskog života nije kraj. Ostaje sjeme, ostaje nešto iza nas. Bilo to da je prirodni ljudski produžetak, znači dijete, unuče i tako dalje, ili možda riječ, djelo i tako. Ali mislim da se ljudski život temelji na djelima. Čovjek si onoliko koliko napraviš dobrih djela iza sebe. Drago mi je da je došlo do ove promocije, do pojave ove četvrte zbirke Marije Dežić. Ja sam bio urednik i prošli, ponovo sam u istoj ulozi recenzenta i urednika. Drago mi je da je Marija vrijedna, da nastavila da piše. Ova zbirka je po meni bolja od ove prethodne, ima nešto svoje, mada je to teško, pogotovo kad su u pitanju obalna poezija, nešto reći novo, ali mislim da je to Mariji uspjelo, da ona istraje u tome da neki svoj osobni pečat daje. Još mi je drago da je ova knjiga u nizu nakladničke djelatnosti Napretka ovdje u Brčkom. Mi smo imali promociju knjige Istera Poljaka, od našeg pjesnika s ovih prostora, a sada javlja se i Marija, nadam se da će se to nastaviti. Pa možda je baš Marija taj osuđeni cvijet koji nama uvijek donese cvijet kad je poezija u pitanju i cvijet koji traje i koji se ne suši tako lako. Napravit ćemo večeras promociju njezine knjige, ona je to zaslužila kao član Hrvatskog kulturnog društva Napredak i kao naša sugrađanka. I promociju će praviti, to je gospodin Žarko Milenić, naš najplodniji, ako smijem tako kazati, pisac i proze i poezije i prevoditelj i sve, i predsjednik udruge književnika, književnog kluba Brčko distrikta. Bilo bi to sve u današnjim vijestima. Hvala na pozornosti, uživajte u ostatku večeri uz program Posavske televizije.